ovom lijepom mjestu bi vam željela nešto popričati sad. Naš svijet će sad malo poluditi. Idemo sad prema jednom periodu kada će naša planeta i ljudi koji ovdje živi poluditi. I mi se trebamo spremiti, nego vidite da su vatre po pola svijetu, na drugoj poli nedostaje voda. Ima još mjesta gdje jesu i voda, gdje je i divlja priroda, ali tih mjesta ima i manje i manje. A ima mjesta na kojih se nalazi samo agresija, ego, ne postoji suradnja. I sad od 8.8. je počeo jedan, recimo, neki novi svijet u kojem će ići sad sve u ekstreme. Znači, na jednoj strani ćemo imati ljudi koji stvarno dođu sebi, počnu se baviti poslima koje možda prije nisu ni postali, koje su nove, koje možda ne pripadaju nikakve kategoriji. Na drugoj strani će biti ljudi koji počnu biti dosta bolesni, koji će imati velike probleme. Isto će biti ljudi koji, recimo, prije su bili samo kreteni i sad počnu to biti ljudi koji su baš opasni sebi i ljudima oko sebe. Znači, ja želim svima ženama i muškarcima da ostanemo na strani koja je zdrava, koja je puna ljubavi, koja je puna nadi i puna mudrosti. I ova strana nekad ne priča puno, nekad nešto radi, nekad se i odmori. Često je u prirodi, poštuje prirodu, poštuje vodu. Kad vidi neke smeće oko rijeki, onda to možda i počisti. Kad vidi ženu, isto nju poštuje i ovakve stvari. Znači, želim vama svima koji gledate ovo video da ste zdravi i sretni i vidimo se negdje na putu ili u divljoj prirodi ili na mjestima koje su nama specijalne i koje nama daju zdravlje, mudrost i neki mir. Vidimo se.